Veliki broj vjernika prisustvovao je i svečanoj misi u Mostaru. Mostarska katedrala Majke Crkve bila je premala da primi sve vjernike koji su došli da prisustvuju svečanoj misi upriličenoj povodom jednog od najznačajnijih praznika Uskrsa. Uskrs je najveći katolički blagdan jer Uskrs je bez vjere čovjek ne može ni shvatiti ovaj dan. Jer ako imamo vjeru to tako ga proživljavamo jer ako Isus nije uskrsnio uzaludne naša vjera, tako nas uči Sveto pismo. Posebnost Uskrsa kod katoličkih vjernika u Mostaru leži i u takozvanom križnom putu na brdo Hum, koji je i ove godine na Veliki petak okupio mnoštvo vjernika. I to je jedan od razloga zbog kojeg je Uskrs za Mostarce praznik od izuzetnog značaja. Predstavlja mnogo, to je spoznaja da život ne prestaje na ovome svijetu, da je uskrsnuće Isusa Krista život svim ljudima otkupljen i da postoji i pored ovoga i drugi svijet u kome će se vječno živjeti. Uskrs to je jedan najveći hršćanski blagdan. I to, mislim, svi kršćani moraju da poštuju. Sve na svijetu. Sve na svijetu. Najveći katolički blagdan. Kako ste ga vi dočekali ove godine? Pa, u svakom slučaju treba ga dočekati dostojanstveno, pomažući na neki način i sebi i drugima. Uskrs to je najveće dostignuće katoličkog naroda i tako. Kako ste ga vi dočekali ove godine? Pa dobro, u nekom ozračju, korizma je bila i tako to. Najveći, da je Isus za nas sve patio, ljudi kažu što su patili, a što je on mogao za nas sve patiti. I to je naj. Šta predstavlja? Sve. Budući život. Svečanu uskrsnu misu u Mostaru, a koju je prethodilo sinoćnje bdjenje, predvodio je biskup mostarsko-duvanjski Ratko Perić.